Ševeri na noge. Zdravo bio da Boga. Gospodine stari svate, gospodo svatovi, domaćine i prijatelji, podižemo ovu čašu da nas zdravi prijateljstvo između naše dvije kuće, da bude sretno, dugovječno i veličetno. Da se polazimo i poštujemo onako kako to dolikuje pravim prijateljima. Želim da se zahvalim gospodinu starome svatu na njegovom lijepom daru i na njegovoj lijepoj zdravici i da ja njemu vratim i darujem. Gospodine stari svate, ovoliko koliko sam mogu osjeća, vjerujem. Zahvaljujem ti se na ovom lijepom dočeku što si nam omogućio da se u ovoj tvojoj kući osjećamo kao da smo doma. Želim da mom sinovcu, Jovu, i mojoj od danas snahi, Miri, poželim ovaj dan da bude sretan, dugovječan i da se poštuju, da budu poštovani onako kako to dolikuje ljudima iz ovog kraja. Dragi prijatelji, živjeli mi u zdravlje, ove godine očeljta je čajemo do godine da krišćajemo. Živjeli! Živjeli!